bezbroj puta navedeno da zaista postoji ozbiljna opasnost od takvih događaja u izvješćima SOA-e. Imate izvješće SOA-e o kojem naravno kad ga dobro... Ali vama podnosi izvješće... Kada ga je Hajdaš Dončić odlučio ne spominjati. SOA je ovdje u Hrvatskom saboru pred Odborom za nacionalnu sigurnost vrlo jasno predstavila saborskim zastupnicima da postoje dvije skupine identificirane. Vođa, ime i prezime. Vođa, ime i prezime. Cilj, politička profilacija, umreženost političkim strankama i što žele napraviti. Pa nije to nešto što ne znate, samo ste zaboravili. Ako može jedno pitanje samo gospodine Plenkoviću, da li to znači da za razliku od zastupnika Pupovca i zastupnika Penave vi ne vidite mogućnost postizborne suradnje sa Domovinskim pokretom? Nisam uopće čuo te njihove izjave. A vi imali šanse da... Gledajte, nakon ovoga što se dogodilo danas, ja očekujem apsolutnu pobjedu na izborima. Dakle, danas, nakon ovakvog događaja, u kojem su 20 zastupnika oporbe opstruirali izvješće predsjednika hrvatske vlade, o onome što se odnosi na sve, u najboljoj volji, u najboljem duhu, u najboljoj praksi, u odnosu na ono kako se to radilo zadnjih 10 godina, ja zaista ne znam ko može podržati tu ekipu. Bilo koji od ovih koji su lupetali. Ne vidim zašto bi neko podržavao njih, što će im oni donijeti, kud će ih odvesti. Jedni će ih odvesti 10 godina nazad, kao otprilike ove stanke, Hrvatska na pauzi, stagnacija, nema ničega. Što će oni napraviti? Mržnju, hoćemo raditi koaliciju između Možemo i Domovinskog pokreta, kao što je lijepo napravio gospodin Zekanović, SDP-a i Mosta. Kakva je to ekipa? Pa vidite da je njihov jedini politički cilj ujediniti se, ako se može, ili se fragmentirati, pa doći u situaciju da taj HDZ zločinosti ne dođe do 76. Zgušten ćemo doći do 76. To znači za dobro Hrvatske. To znači da ćete što prije onda raspisati izbore, ako je već tako? Ne, da nismo sigurni, ne gledam realno i racionalno. Hrvatski ljudi su mudri ljudi, su racionalni ljudi. Nisu to ljudi koji će potpast pod fabriciranu dramu, crnilo i navodnu krizu koju im žele prezentirati ta ekipa. Pa ljudi su informirani danas. Pametni su Hrvati. Hoćete li slušati odgovore na vaš govor u Saboru predstavnika? Vidjet ćemo kako će to biti. S obzirom na ovu demonstraciju danas, opstrukcije koja se nikada nije dogodila, nisam siguran. Dobro, završno. Što vi svjesni ste da će se sad pregledati snimke, da će građani vidjeti da je na ekranu stajao zahtjev za stanku prije vašeg govora, što ako... To je pitanje za potpredsjednika Sabora, ne za mene. Treba li on biti sankcioniran ako je prekršio poslovnik? Ne, mislim da ne. Ako gospodin Pavliček uistinu digao ruku prije, je li mu potpredsjednik Sabora trebao dati riječ prije nego To uopće nije pitanje za mene. Ja sam vidio da je on tamo nešto signalizirao kad sam ja već počeo govoriti, rekao sam mu da je zakasnije. Jel vi vidite ekran sa govornice na kojem više rasta? Ne, vidio sam Pavličeka osobno, gledam njega. Ekran gledam za ono što je meni bitno. Znate, kad govorite sat vremena, onda morate dobro gledati gdje vam je kamera, kako vam idu minute u vašem govoru, tada gledam ekran prije toga da ne gledam